Dobrodošli na kanal Okusi prirode. Danas ću govoriti o jednom čestom problemu koji se javlja na krastavcima, paradajzu, paprici i drugim povrtnim biljkama, pojavi žutih listova. U ovom videu ću vam pokazati par super prirodnih rješenja koja su se pokazala odlična, zato ostanite do kraja videa. Prvo, važno je razumjeti zašto lišće uopšte požuti. Razloga je više. Često je to zbog nedostatka svjetla, stari i oštećeni listovi na biljci ne mogu normalno funkcionisati, pa požute i treba ih ukloniti kako bi biljka dobila više zraka, a i svjetlosti. Nedostatak nekih hranjivih sastojaka, odnosno materija, isto može biti uzrok ove pojave. Evo da uzmem za primjer paradajz, to je biljka koja uzima svu moguću hranu iz tla. Također, lisne uši ili grinje, koje se skoro po pravilu pojave dolaskom visokih temperatura, često napadaju biljke i isisavaju sokove iz listova, što opet dovodi do pojave žutih listova, a i sušenja biljke. Još jedna stvar na koju treba obratiti pažnju je korijen biljaka. Pri okopavanju ili uklanjanju korova može doći do oštećenja kod biljaka koje imaju plitak korijen, što dodatno oslabi biljku i uzrokuje probleme. Za prevenciju gljivičnih bolesti, plamenjače i pojavu žutih listova, jedan od najjednostavnijih i najefikasnijih načina je korištenje mlijeka u spreju. Pomiješajte mlijeko i vodu u omjeru 1:10, odnosno 100 ml mlijeka na litar vode i prskajte listove svakih 10 dana. Koncentracija može ići najdalje u omjer 1:5, ali kad se prska po listovima, posebno obratite pažnju na omjere i nemojte ih prekoračivati. Mlijeko stvara zaštitni sloj koji štiti biljku od gljivičnih infekcija, a prskanje je najbolje vršiti u večernjim satima. Međutim, osim samog mlijeka, postoji još jedan prirodni rastvor koji će spriječiti pojavu žutih listova i bolesti na vašim biljkama. Kombinacija je jednostavna, ali jako djelotvorna. U 3 litra vode otopite nekih gram ili 2 kalijevog permanganata, to stane na vrh noža, zatim dodajte šoljicu mlijeka i 10 kapi joda. Zašto baš ovi sastojci? Evo odmah i odgovora. Kalijev permanganat, poznat kao i hipermangan, djeluje kao snažan antiseptik koji se koristi za dezinfekciju sjemena i tla. On uništava bakterije i gljivice na listovima i pomaže u sprječavanju razvoja bolesti koje uzrokuju pojavu žutih listova. Kod krastavaca se koristi protiv pepelnice, ali uz bitnu napomenu, jako se mora paziti na količinu i kada se razmuti, voda mora biti ljubičasta, a ne tamna. Ako se ne pridržavate količina, veoma jednostavno možete spaliti biljke. Proteini u mlijeku, kao što sam već rekao, stvaraju zaštitni sloj na listovima koji sprječava da se gljivice prilijepe na biljku. Jod djeluje kao gnojivo, ubrzava sazrijevanje plodova, ali se koristi kao insekticid, a sprječava i nastanak gljivica i virusa. Ovdje služi da dodatno pojača ovu prirodnu zaštitu, jačajući otpornost biljaka i štiteći ih od raznih bolesti. Ovaj rastvor djeluje i kao gnojivo i kao zaštita, a s njim možete prskati i paradajz, i krastavce, i paprike. Možete uzeti pola litra ove smjese, dodati 1 kašiku soda bikarbone, dobro promiješati i razrijediti s još 5 litara vode i ovaj rastvor dobro djeluje protiv plamenjača i pepelnice kod paradajza i krastavaca. Ako vam ostane rastvora, s njim možete i zaliti biljke i tako dezinficirati tlo oko njih. Važno je samo pridržavati se navedenih doza i ne koristiti više puta nego što je to preporučeno, jer u suprotnom ćemo napraviti više štete nego koristi. Za ovaj video toliko, do sljedećeg, lijep pozdrav!